U utorak 13. lipnja u Katoličkoj crkvi slavi se sveti Ante Padovanski. Na jedan poseban način u gradu Šibeniku ovaj svetac proslavit će se ovdje na Šubićevcu gdje su i samostani župa posvećeni svetom Anti Padovanskom. Možete li na početku kazati nešto više o svetom Anti Padovanskom i zbog čega je on tako omiljen među vjernicima Katoličke crkve? Sveti Ante Padovanski je inače Portugalac, iako ga mnogi smatraju Talijanom, ali ono što je u tradiciji našeg hrvatskog naroda mnogo puta zanimljivo da ga neki smatraju čak i Hrvatom. Tako da Sveti Ante se zbilja može nazvati svecom čitavog svijeta, koji je svojom originalnošću i prodornim propovjedima, autentičnim propovjedima, stekao jedno veliko povjerenje, jedno veliki ugled među suvremenicima svog doba, a naravno da se ta osnovna pobožnost i vjernost njegovom poslanju proširila i nakon smrti. Zanimljivo da on je umro 1231. godine, ali je već godinu dana iza toga proglašen svetim i to upravo pokazuje tu njegovu jakost i autentičnost koja nije ostala nezapažena. Zanimljiv je trenutak kada je sveti Ante umro da se njegova smrt poprilično veselo primila, što je neobično, da su djeca trčeći po padovi vikala umro je svetac. I upravo ta njegova spontanost se prenosi iz generacije na generaciju. Kako svetog Antu ispravno štovati? Pa svetog Antu prvenstveno mnogi doživljavaju kao dobrog tragatelja za izgubljenim stvarima. Ali ako se gleda pobožnost svetome Anti i 13 gracija koje se mole u 13 utoraka svetog Ante ili u devetnice svetog Ante, onda se prvenstveno može primijetiti da je sveti Ante jako dobar pomoćnik u potrazi izgubljene duše, izgubljenog identiteta, izgubljene vjere. I upravo na taj način bi se trebalo svaki kršćanin pouzdati u posredovanje i pomoć svetog Ante. Izgubljene stvari će se uvijek pronaći na neki način, ali možda je nekad i dobro za čovjeka da neke stvari nikad ne pronaže. Ali izgubljena duša je sigurno puno veća šteta. Evo, sveti Ante je poznati kao ljubitelj riječi Božje, koliko nam može biti u tome primjer i poticaj. Zanimljivo je kada se promatraju posmrtni ostaci od sveca da je među neraspadnutim dijelovima tijela njegov jezik, kao zbilja jedan posvećeni organ preko kojega je prenosio riječ Božju svim svojim suvremenicima i upravo autentičnost Franjeni Antini propovjedi su bile toliko jake da su zbilja ljude učvršćivale u vjeri, zbilja u kršćanskom životu. Postoji priča da je propovjedao i ribama. Naravno, postoji ne samo da je propovijedao ribama, nego je i u određenim trenucima pokazivao da riječ Božja prkosi mnogim tim prirodnim ili ljudskim zakonima. Evo, kako će proslava ove godine izgledati ovdje na Šubićevcu? Vi ćete imati pripravu pred sam blagdan. Ovdje u crkvi i samostanu svetog Ante već postoji zadnjih godina tradicija da uvod u proslavu svetog Ante počinje devetnicom, gdje se svaku večer slavi svečana sveta misa, mole se molitve svetom Anti i prigodna je propovijed. Uvijek su znali biti i određeni gosti propovjednici ili bi se organizirala čak i neka mala duhovna obnova kako bi se vjernici ne samo Šubićevca nego i čitavog ovoga kraja, naravno tko želi i može, pripremili za blagdan svetog Ante. Ove godine kada će biti devetnica, kada počinje, kada će biti misna slavlja i pobožnost? Ove godine naravno devetnica počinje 4. lipnja u nedjelju, znači nedjelju duhova, svaku večer u 18:30 se moli prvokrunica, u 19 sati je sveta misa sa propovjedi i iza toga su molitve svetom Anti i to će biti sve do 12. lipnja kada će vrhunac te molitvene devetnice biti u molitvenom bdjenju pred presvetim sakramentom. Sam blagdan kako će izgledati ima još dosta dana, ali zgodno je najaviti. Naravno, želio bih još samo napomenuti da će naš župni zbor, veliki i dječji, imati svoj prigodni koncert u nedjelju 11. lipnja ovdje u crkvi svetog Ante u 20 sati. Ovo je prigoda da svi koji žele mogu i doći, sudjelovati, slušati zbilja naš jako kvalitetni zbor. A na sam blagdan svetog Ante svete mise su ujutro u 7, u 10 i navečer u 19 sati. Večernja sveta misa će biti svečana sveta misa koju će predvoditi naš provincijal fra Joško Kožoman, tada će biti dakle i procesija, a na kraju svete mise blagoslov djece.